Bez računala se ne može, ali s njim treba oprezno, posebno kad su djeca u pitanju, jer je elektroničko nasilje takozvani cyberbullying u stalnom porastu. Samo lani zabilježeno je 77 najtežih oblika kaznenih djela na štetu djece. Čak 2 od 3 djece prije 13. godine otvori svoj Facebook profil. Od ispitanih 1489 u dobi od 11 do 18 godina, pola ih priznaje da pregledavaju Facebook profile za vrijeme nastave. Svako 5. dijete je doživjelo zlostavljanje putem Facebooka, a 10% djece priznaje da i sami to čine. Posljedice elektroničkog zlostavljanja često su mnogo teže nego onog uobičajenog. Iz klasične situacije vršnjačkog nasilja dijete može otići s igrališta, može otići iz hodnika, a ukoliko se radi o elektroničkom zlostavljanju, publika je mnogobrojnija, dijete nema kontrolu. Najnoviji primjer takvog nasilja vezan je uz Mariju Renić. Ona početno nije bila žrtva, ali u procesu borbe protiv cyberbullyinga je postala. Pokušala je prijavama policiji, pritužbama i Facebooku kao tvrtki zaustaviti grupu zlostavljača. Ja sam postala ta žrtva, ja sam postala ta osoba koja je objavljena kao tamo jedna od i to kao najveća od najvećih. Svi mi koji, a vjerujem da je većina ljudi u prostoriji ima otvoren Facebook profil, smo jednako potencijalna žrtva imenom i prezimenom, da se uzme naša fotografija i proglasi nas bilo tko za što god želi. Ministarstvo unutarnjih poslova apelira prijavite i najmanju sumnju, a kako su odnedavno pokrenuli online prijave, to možete učiniti i od kuće. Nije nužno ni otići u policijsku postaju, vi tu prijavu možete podnijeti sa svog računala iz svog obiteljskog doma i svaka od tih prijava bit će ozbiljna primjena. Povjerenje između roditelja i djece, profesora i učenika uvelike će pomoći da se djeca ne osjećaju nelagodno i da priznaju doživjeli kakvu neugodnost.